Lijep pozdrav. Evo nas u jednom videu koje, vjerujem sve vas najviše zanima. A to je rasu li nam plaće više od inflacije kao inflacija ili manje. Uzao sam službene podatke Državnog zavoda za statistiku i prenio ih ovdje u tablicu. Tablicu možete prouzeti na linku u opisu ovog videa na YouTube. Evo pogledajte, ovo su službeni podaci od 2008. do 2022. godine za Hrvatsku. U stupcu B piše prosječna mjesečna godišnja plaća u tim godinama. 2008. bila je 5108 kuna, prenesena u euro to je 687 euro. 2022. iznad 7600 kuna, što je više od 1000 euro. Vidimo priličan rast. Za 2023. još nemamo službene podatke, ali reći ću otprilike kako stojimo. E sad, tu e, vidimo stupac gdje nema ga. U sljedećem videu, ako hoćete, ako vas zanima kako se dobiju ove stvari koje sam ja tu računao, sve ću lijepo objasniti. U stupcu je stope promjene nominalne plaće. Nominalna plaća je to ona stvarna plaća iznos novca koji mi dobijemo. Pogledajte. Najviše je rasla 2008. 7% u odnosu na prethodnu godinu i 2022. 7,4%. Obojao sam ih bojama, tako da što je zelenija, ta je godina bolja za nas, znači ras plaća je bio veći, a što je crvenije, to je bila slabija, znači plaće su rasle manje ili čak pale. Evo vidite, 2016. je plaća sa 5.711 u prosjeku pala na 5.685, znači stvarno onako loš. Stupac CEF, inflacija, stopa inflacije godišnja. U 2008. usluge i proizvode su narasli 6,1%. Vidimo da su ovdje malo žučkaste boje. Nama je najbolje kad je inflacija bila što niža. Pa pogledajte vi ove tri godine, 2014. do 2016. u minusu. Znači imali smo deflaciju tri godine, zaredno su cijene padale u odnosu na prosječno. I najgora godina je naravno 2022. uz prosječnu inflaciju 10,8%. Odakle mi ovi podaci? Pa evo, to je sa stranice Državnog zavoda za statistiku. Link ću staviti u opis videa. Vidite, to je ovo plavo prosječna godišnja stopa inflacije. Možete sami provjeriti kolika je. A što se tiče prosječne plaće, samo upišite DZS, prosječna plaća te i te godine i lijepo možete provjeriti točnost podataka ono što nas zanima koliko je nama realno plaća rasla. To znači koliko je plaća nominalno rasla, odnosno stvarno u novcima, u odnosu na inflaciju. Ono što mi želimo je da je plaća rasla više od inflacije, što znači da je stopa realne promjene plaća pozitivna. Evo ga, 2008. plaća narasla 7%, ali cijene su rasle 6,1%, što znači da smo ipak u plusu, Rješenje 0,8 posto. Vidite, nije to ono kad se oduzme 7 minus 6,1, nego malo kompleksnije snimio sam video o tome kako se ispravno računaju promjene. I kad god je zeleno, to znači pozitivno, to znači da smo te godine realno živjeli bolje, odnosno, plaće su nam u prosjeku rasle više nego što su rasle cijene. imamo pet negativnih godina. Najgore razdoblje je bilo od 2010. do 2013 kad je inflacija bila veća od rasta plaća i da ne spominjemo 2022. godinu onako katastrofa. Plaće su rasle samo 8,4% a inflacija u prosjeku 10%. Odmah moram reći da je 2023. ipak bolja, da do sada prema službenim podacima do 9. mjeseca da su plaće narase otprilike 10% u prosjeku, a cijene nešto više od 5% tako da 2023. će nas malo izvući. I ovdje dole su prosjeci. Evo, ako gledamo od 2008. do kraja 2022. u prosjeku su plaće rasle 3,1% godišnje, dok je prosječna inflacija bila 2,13%. Vidite, unatoč ovoj ogromnoj od 10%, što ono strašno, ipak je prosjek 2,13%, jer pazite, u ovom ovdje razdoblju, od 2014. pa do 2020. to je 7 ovih godina, inflacija je bila oko nule ili smo čak imali deflaciju. Što znači da u prosjeku, evo ga, vidite ovaj ovdje 0,95, u prosjeku realno plaće rastu za gotovo 1% u ovih 14 godina. Ako ste vizualni tip, sve to lijepo ovdje možete vidjeti na ovom grafu plavo su nominalne plaće a je inflacija. Za svaku godinu kad god je ovaj plavi stupić veći od narančastog, to je za nas dobro, tu nam je plaća rasla više. U ovim ovdje godinama vidite ovo 10, 11, 12, 13 vidite da je narančasti veći od plavog, to ne ne, to nam se ne sviđa. Ali mi smo imali odlično razdoblje 2017 do 2021. Pogledajte vi ovo. Realan rast plaća je bio 4,1, 2,8, 2,6, 4,6, 2,7%. Znači, iz godine u godinu, tamo od 2007. do 2022. mi smo bolje realno živjeli 0,95%, opet napominjem, to je prosjek. Neki, nažalost, nisu baš tako, neki su prošli slabije, a neki bolje. Nadamo se, onako, držimo fige, da ćemo od 2023. 2024. da će se nastaviti ovako lijepi rast i da ćemo kad tad ono, doći do onog prosjeka eu unije. A u sljedećem videu detaljno kako se dođe do ovih brojeva, to je za one koje zanima malo više.